Pozdrav svima u Isu Kristu. Počeo sam raditi lekciju o modalizmu i upravo je spremam. Ali ovoga, snimit ću neku kratku lekciju sad na brzinu. Par minuta samo. Pitanje je, dakle, kako pravilno razdvajati knjige u Bibliji. Dakle, knjige u Bibliji su podijeljene, razdvojene po kategorijama i koje su bazirane po nekakvim primarnim grupama ljudi kojima Bog govori. Znači, morate uzeti u obzir ovo. Jako malo nauka o Bibliji se podjednako primjenjuje svakoj od ovih grupa koje ću sad nabrojiti. Znači, imate prvo, to su Židovima pod zakonom. Drugo, imate poganima, nevjernicima. Treće, imate današnjim kršćanima. Četvrto, imate svecima u velikim nevoljama. I peto, imate osobama koja će živjeti u mileniju. Na primjer, nauk Mojsijevog zakona vrijedi za Izrael. To je grupa 1, ali zato ne vrijedi za pogane i kršćane koje su grupa 2 i 3. Prema tome, instrukcije koje su primjenjive za prvu grupu ljudi nisu primjenjive za one koji su u drugoj i trećoj grupi jer nisu pod Mojsijevim zakonom. To ne znači da sve ono što je pisano u Mojsijevom zakonu ne vrijedi za danas. Zato treba pravilno razdvajati riječ istine i treba postojati učitelj koji će to jasno objasniti. Isto tako, to ne znači da zakon nije riječ Božja ili da to nije danas istina, nego to znači da vrijedi samo za one koji su pod Mojsijevim zakonom, ne za nas u onom smislu kojima je njima bilo pisano. Dakle, zakon vrijedi danas za nas, ali ima drugačiju primjenu, drugačiju svrhu. Isto tako neke zapovjedi u zakonu vrijede kroz sva doba. Je tako? Na primjer, ne ubi, ne ukradi, je tako? I tako dalje. Stoga, kad čitate biblijski odlomak, obavezno se zapitajte na koga se ovaj nauk odnosi i primjenjuje. To je bitna riječ, primjenjuje. Prva grupa ljudi, druga, treća, četvrta ili peta, je li tako? Još jedan primjer. Biblija drugačije djeluje sa starozavjetnim vjernikom koji je pod zakonom, nego sa kršćaninom punim duhom koji pokušava živjeti po volji Božjoj danas. Isto tako, vjernik u doba velikih nevolja, to je u budućnosti, će morati izbjeći žig zvijeri. Dok danas nema žiga zvijeri. Nemojte se bojati onoga što danas ljudi stavljaju po YouTube-ima, ovo ono da su dobili, kak se zove, pod kožu su stavili nekakve čipove i tako dalje, to nema veze sa žigom zvijeri. Žig zvijeri će čovjek u doba velikih nevolja svjesno uzeti i znači zbog čega uzima taj žig zvijeri, je li tako? Tako da to nema veze za danas. Instrukcije su apsolutno istinite u doba velikih nevolja, ali se ne odnose na nas vjernike danas što se tiče žiga zvijeri. Jednostavno se zapitajte ova četiri pitanja kod svakog stiha u pismu, jer sve pismo je nadahnuto i sve pismo je dano nama, je li tako? Ali se morate zapitati ova četiri pitanja kod svakog stiha u pismu, u nastojanju da razumijete kome i što je pisano i je li se to odnosi za mene danas. Pitanja su: tko govori, kome govori, pripadam li ja u toj grupi što je rečeno, je tako, da sam ja Židov, poganin, kršćan i tako dalje. I četvrto, je li nauk koji govori univerzalan? Taj nauk, da li je transdispenzacionalan, znači da li za sva doba ili se odnosi samo na grupu kojoj je rečeno? Neosporiva je činjenica da Biblija sadržava nauk koji se fundamentalno odnosi na grupu ljudi u drugim vremenskim razdobljima, ali se direktno ne odnosi na vjernika danas. Biblija se jednostavno dijeli na sekcije prema temelju primarnih grupa ljudi, koje Bog oslovljava u svakoj sekciji. Obavezno uzmite u obzir da je cijela Biblija pisana nama, ali nije cijela Biblija za nas da ju slijedimo u instrukcijama i u nauku, kao na primjer zakon, je li tako? Zato imamo 2 Timoteju 2:15. Proučavaj da se
kao prokušan pokažeš pred Bogom kao radnik koji se ne treba stidjeti, koji ispravno razdvaja riječ istine. I to je jako bitan stih. Znači imamo tri podjele Biblije uglavnom. Imamo više, imamo 8 dispenzacija što smo govorili u prošlim lekcijama, ali imamo tri podjele Biblije. Znači imamo ono što u Bibliji se govori nekoć, znači to su prošla vremena, to je od Postanka do Malakije, čak i Matej i Marko i Luka i Ivan i dijela 9 do dijela 9 i to je zakon i odnosi se prvenstveno za narod Izrael. Onda imamo doba koja se zove ali sada. Tak Pavao to naziva nekoć, ali sada. I treća doba je budućnost vjekovima koje dolaze. Doba koja se zove ali sada, kako Amerikanci kažu but now, to je današnja doba. I to je od knjige dijela 9.28, jel tako? Tu prvenstveno vidimo što je pisalo nama. Od Rimljanima do Filemonu, to je crkva, tijelo Kristovo, to je doba milosti i uznesenje na nebo. I buduća doba koja se zove vjekovima koje dolaze, to su buduća doba, to je od Hebrejima do Otkrivenja. To su velike nevolje, drugi dolazak Kristov na zemlju za Izrael i mileni. Znači, govorili smo o dispenzacijama, da ih sad ne nabrajam. Vrlo jasno je rečeno u Hebrejima 1.1, kad veli Bog je mnogo puta na različite načine nekoć govorio očevima po prorocima. Znači, King James Biblija, savršena riječ, je sveta, čista i savršena, tako, riječ Božja, bez grešaka. Međutim, različiti konteksti stvaraju kontradiktorne stihove Biblije. Ali Biblija nema kontradikcije. Zato je nužno i potrebno pravilno razdvajati stihove koje su za nas danas, od stihove koje su za prošla vremena i od stihova za doba koja dolaze. Uobičajeno je inače pod crkvom da se odvaja stari zavjet od novog zavjeta. Međutim, oba saveza ili zavjet, ajmo tako reći u ovom smislu, pripadaju Izraelu po proročkom programu. Uskrsli Isus Krist je dao informacije tajne doba milosti Pavlu koje ne pripadaju proročkom programu. Tajna je odvojena od onoga što je prorečeno. Tajna je dio novog zavjeta, ali Božja provedba milosti je vremenski period gdje Bog ne djeluje kroz narod, Izrael i zakon. U ovome dobu u kojem se mi nalazimo, Bog izgrađuje tijelo Kristovo koje će kraljevati u nebeskim predjelima. Spasenje je milošću kroz vjeru bez djela. Stoga je jako bitno prepoznati u Bibliji tko govori, kome govori i koji je Božji provedbeni program. I što Bog danas udjeljuje, to je dispenzacionalizam, je li tako? Još jednom, cijela Biblija nam je danas za učenje, ali nam nije cijela Biblija dana da ju slijedimo, jer danas ne možeš slijediti zakon, ono što je rečeno Mojsiju, je li tako? Svaki stih u Bibliji ima tri namjene, tri primjene, ajmo tako reći, ima duhovni, ima povijesni, ima doktrinalni. Svi stihovi su duhovni, jer je cijela Biblija nadahnuta po Duhu Svetom. U svakom stihu učimo ono što je dobro, što je zlo, to je znači duhovno. Svi stihovi su povijesno istiniti jer je riječ Božja jedina istina i možemo se potpuno pouzdati da se tako dogodilo kao što je zapisano i da će se dogoditi kao što je zapisano. I svi stihovi imaju nauku, ali nisu svi stihovi doktrinalno za nas, kao što nisu svi stihovi za Izrael. Naprimjer, obrezanje je vječni savez između Boga i Izraela, Postanak 17:7-14. Za nas, danas je obrezanje potpuno nebitno. I takvih primjera vam mogu naći koliko god želite, ali tako. Evo, to je bila jedna kratka lekcija, samo usput ovako. Pripremam lekciju o modelizmu. Vjerojatno će za kojih par dana biti spremna. To obavezno poslušajte. Ta hereza, to je jedna najstarijih hereza u kršćanstvu. Dosta ljudi danas to uči i to trebamo riješiti i jasno objasniti o čemu se radi. Dakle, o herezi modelizma. Više u toj lekciji. Hvala svima na slušanju. Milostivi mir od Boga Isusa Krista. Amen.